u ovu predivnu večer da onaj Vitor ništa ne može pokvariti. On je jači od svega toga. Predivna je večer, predivne su pjesme. Kad bi govorio o njegovoj biografiji, moram vam kazati, znači, puštena kao i uvijek, učija sam ova 3-4 dana, ali kad je ovoga stalo u Riju, sve se zaboravio da u kome pale kupe i šta je glavi, da ne pomisli. Ali u svakom slučaju, dragi gospodine Mavrić, u ime svih članova društva stvaratelja, gdje sam osobno bio na toj sjednici i svih kolega koji poznaju